sastanka je upravo ovo što je rečeno, dakle da prokomentiramo dosadašnje mjere za očuvanje radnih mjesta, da prezentiramo kako će one izgledati do kraja godine, da čujemo s druge strane povratnu informaciju što poduzetnici od nas očekuju i gdje oni vide prostor za zapravo svoju konkurentnost i za dugoročni, što brži oporavak u nekakvom kratkom, srednjem i dugom periodu. Sigurno će se otvoriti teme zakona o radu, sigurno će se otvoriti teme minimalne plaće koju, kao što znate, moramo do kraja listopada definirati za sljedeću godinu, i to je onaj prostor u kojem želimo čuti drugu stranu, želimo čuti što naši poduzetnici i kako razmišljaju po tim temama. Od početka praktički pandemije smo u vrlo intenzivnom dijalogu sa svima, sa poduzetničke scene, tako da je drago mi da ćemo danas još jednom proći sve ono što može naše poduzetnike, a znači samim time i radnike, zanimati.